puno više se krenulo u akciju što se tiče kontakta s ljudima i jako sam sretna zbog toga da napokon mogu biti sa svojom publikom i stvarati bajku zajedno s njima. Jer kontakt u živo s publikom ne može ništa zamijeniti. No ipak i Sandra se prošle godine snalazila na različite načine kako bi pripovjedanje bajki održala na životu. Sudjelovala je i sama organizirala razne online projekte poput prošlogodišnjeg festivala pripovjedanja. Pokuca ona na vrata, a otvori joj starica. No povratak među publiku nešto je što su pripovjedači bajki jedva dočekali. Sastali su se ovo ljeto u Ogulinu na festivalu bajki. Među njima bila je i Brođanka Sandra. Primijetila sam da smo svi počeli opet imati tremu, kao da nastupamo prvi put i to uvijek imamo tremu, ali sad je bila preogromna. Nevjerojatan je osjećaj tog povratka i zapravo shvatiš da jednostavno to je takvo zanimanje od koje živiš s ljudima. I voliš ljude i zato to radiš. I voliš i djecu i ljude i mi jednostavno pripovjedači ne znamo drugačije. Nama je povezivanje sve. I love to learn the things that are the same. Povezivanje kroz priču posebno je iskustvo. Sandru je svijet pripovjedanja začarao odavno, a mali hobi koji radi iz ljubavi postao je životno zanimanje. Sandra je naime vlasnica vlastitog obrta koji je pokrenula, kaže, zahvaljujući mjerama za samozapošljavanje. Da, jednu stvarno dobru startnu poziciju dok staneš na noge i stvarno to im je odlična stvar i pohvaljujem stvarno tu inicijativu što su to smislili. Vlada ipak smislila tako nešto i meni je to stvarno super. Izazovno je, isto tako, je, ali i pustolovno. Ponekad je neizvjesno, stvarno. Ne znaš, hoćeš sutra naći klijenta, hoćeš sutra naći posao. Nije ti baš ugodno ono, koliko imam na računu, kako ću sad, gdje ću sad. Ono, stvarno moraš biti spreman da ćeš biti odbijen. Moraš biti spreman da ćeš 1000 puta čuti ne, ali ćeš onda čuti jedno da koje će ti ono promijeniti možda čak cijeli tijek tvog puta. Tako da, ne znam, to sam odabrala pa sam rekla sad kako mi bude, prepuštam se tom svom putu kao u bajkama. Biće i pomagača, bit će i zmajeva, pa kako ide. Kroz ove mjere uz nabavku opreme prošla je, kaže, i korisne edukacije poput usavršavanja digitalnih vještina, a svoje znanje Sandra uz pripovjedanje također daje i kao edukatorica i to pripovjedačkih vještina. Sve se više priča o pričama, priča u biznisu, storytelling u muzeju, storytelling u biznisu, storytelling u nastavi. Dakle, stvar je u tome da se priča može primijeniti, pričanje priča se može primijeniti kao alat u mnogim zanimanjima. Jer su znanstveno utvrdili da puno lakše patimo priče nego čiste činjenice. Njezine bajke djeca rado slušaju, sudjeluju, a nakon pripovjedanja odlaze oplemenjeni i puni dojmova. Sandra ima još jednu želju, a to je više događanja gdje pripovjeda za odrasle. To je stvarno nešto predivno. I koliko ljudi izađu oplemenjeni i napunjene duše sa nekim spoznajama, jer zaista te narodne priče i bajke, stare mudrosti, puno znanja se može iz njih izvući koje nam mogu dati neke korisne stvari za danas. Kako biti danas snažan, kako ustrajati, kako se nositi s izazovima i na kraju krajeva kako biti sretan. Koliko god se plaćanje računa, bukiranje događanja i vožnja satima samo da bi ispričala jednu priču možda ne čini tako atraktivno, za Sandru je biti bajko pričalica životni san. I uz sve to uvijek se može pohvaliti da joj je život bajka. I čekaju na vas da ih otkrijete, istražite i spoznate.